Google bile demiş. Ono, nije znao kako da ga udari, znaš, ono, kako mu došlo. Ovaj drugi što je sa Mandijom radio 1-1. I pobedio Mandiju. Izlazi napoj. Neki drugi bučno sa Ovo je čovjek, gdje si ti vratu kako si? Gdje si izgubio ikon? Znaš šta je najžešća fora koja je? Nije zemlja, stoji dole, dečko stoji dole ispred svih, pazi, gleda ga 50 ljudi. Ne, on je ga odveo sa strane, pa ne, opet svima, mamo.